Dragi vjernici, naš put, naš kršćanski put se kreće kao i Gospin od dvije riječi. Ne boj se i Bogu ništa nije nemoguće. I doista je to tako u životu. Često u životu imamo strahove, imamo sumnje, imamo razna pitanja. Ali imamo i onoga, kad mu povjerujemo, sve to nestaje, sve se bistri i čisti. Evo, mi smo se uspjeli na ovo naše sveto brdo. Na ovom brdu znam mnoge koji su doživjeli svoje preobraženje. Isus je ovdje promijenio i mijenja mnoge živote. Povjerili su Isusu, otvorimo svoje srce, i preobrazio ih je Isus u nove ljude. Na početku mise Isus i nas poziva isto, da otvorimo svoje srce, da nas učini novim ljudima, da budemo doista istinski kršćani, svjedoci, oni koji uvijek traže Isusa i žele s njim živjeti. Neka sve ono što ćemo ovdje primiti ostane s nama i u nama, da tako možemo i mi ovaj svijet poče od svoje kuće, pa dalje je preobražavati, da sve ljude dovedemo Isusu. Zamolimo ga stoga da nas uvijek drži blizu sebe, a neka nas njegova naša majka, kraljica mira, evo prati svojim zagovorom i tako pomaže da uvijek budemo podno Isusovih nogu, da slušamo njegove riječi i zaberemo uvijek bolji dio koji nam se neće oduzeti. Evo, u tišini svoga srca, iskreno priznajemo svoje vlastite grijehe i slabosti. Dragi Isusovi i Gospini zaljubljenici, mi evo godinama na ovom svetom mjestu, na ovom Gospinom brdu, slavimo njezin dolazak u rođenju i njen odlazak u uznesenju. Mi slavimo ovdje sve Gospine pohode, njene žalosti i njene radosti. Mi slavimo njeno ime i njene odluke. Mi slavimo njene subote i njene mjesece. Mi zajedno s njom razumijemo da je s Bogom doista sve moguće. Vi to znate da njen život počinje jednim susretom, koji je promijenio i njen život, i naš svijet, i vjerujem i nas ovdje večeras. Kako susreti mijenjaju? Taj njen susret počinje riječima anđela: ne boj se, našla si milost. Ne bojati se znači vjerovati. Kako to ugodno zvuči kada onaj koji ima moć, zapravo jedini koji ima moć, kaže: ne boj se. Čak i u vremenima kad nam ništa nije jasno, čak i tada Božje zagonetke pružaju nam više mira nego ljudska rješenja. Ako sve moguće, ništa nije nemoguće. Zašto bi onda bilo nemoguće nama vjerovati da je sve moguće? Zašto bi bilo nemoguće vjerovati Gospi, bez obzira da ona govori svojom šutnjom ili ukazanjem? Kad u našim životima nemoguće više ne postoji, kad sve postane mogućim, onda mi, braćo i sestre, tek onda krećemo na put. Onda zapravo tek počinje pravi kršćanski život. Marija je tiha, Marija je snažna, blaga i jaka. Marija je nježna i Marija je uvijek mater. Ona je prava majka. Ona nam zapravo stalno šapuće o ljubavi. A šapati su mistika ljubavi. Evo, recimo, majka malom djetetu uvijek šapuće najljepše što u njoj postoji. Kad ispovedamo, recimo, svoje grijehe, jel da mi ne vičemo, nego
šapućemo, govorimo tiho. Dakle, šapat je znak ljubavi i šapat je znak iskrenosti. Marija Gospa stalno šapuće i govori šta nam je činiti. Ako je Marija ta po kojoj se Krist rodio, a dragi moji jest, i ako je crkva doista Kristovo tajstveno tijelo, a jest, onda je Gospa ta po kojoj Isus i danas nastavlja rađati. Rađati Isusa u srcima onih koji vjeruju da ne postoji u životu nemoguće. To je onda moguće, dragi moji, kad prestaneš vjerovati u nemoguće, sve s ovom nježnom, tihom, jakom, blagom Gospom postaje moguće. I Gospa nam, ako pratite njene poruke, stalno govori rečenicu jako važnu, a to je da smo i mi potrebni. Pazite, mi, nesavršeni, smo Gospi potrebni. Stoga, dok smo na ovom brdu s Marijom, kao da čujemo kako i nama šapuće, drago moje dijete, ne boj se. Dok vjerujemo da nemoguće ne postoji, dok hodamo stazom koji su milijuni prije nas utirali, dok znamo da nam govori da nas treba, znamo da je danas doista Gospa, da je doista danas Isus jedina nada Europe, kako je to rekao Ivan Pavao II. Da je Gospa danas Isus nada ove zbunjene crkve, da su oni svjetlost ostatku svijeta i početak novoga. Da su ovakva brda i svetišta od Guadalupe, Fatime, Lurda, La Salete, našeg Međugora, pa i ovoga brda, to su mjesta gdje mi jednostavno se budimo, dolazimo k sebi. Da su to mjesta mira koje prašta i koje nas povlači Isusu Kristu. Da se ovdje zapravo mi ne bojimo pred Bogom skinuti starog čovjeka, skinuti sa sebe tu kopiju, kopiju ovoga svijeta. Ne bojimo se bit originali, kako nas je On stvorio, i onda ovdje možemo vjerovati u nemoguće. I ovdje možemo, i vi to radite dok se penjete iz Kalvariju, šapućete sigurno najiskrenije molitve koje dolaze iz srca. I onda kad se vratite svojim kućama, svojim firmama, svojim poslovima, svojim kružocima, kad ste opet u istom i s istim ljudima, ajde postanite apostoli koji žive ono što su iskusili i koji vjeruju ono što govore, a govore da moguće je biti novi čovjek. Jer, dragi moji, s Isusom je sve moguće. S Marijom je sve lakše. Zato kad se vratimo svojim domovima, svojim kućnama, kako to kaže Franjo Asiški, svojoj braći na koncu života, braćo, nismo ništa napravili. Idemo sve iz početka. Amen. Hvaljeni si, Marija.